Želite smršaviti, izgledati sjajno i osjećati se fantastično? Prihvatite izazov i počnite piti čaj Dr. Ming Tea. To je novi prirodan način mršavljenja. Čaj Dr. Ming Tea sadrži citrus aurantium, nevjerojatan prirodni ekstrakt koji bi vam zajedno s moćnim sastojkom Dr. Ming Čaja mogao pomoći da smršavite i dođete u formu. Ovdje smo s Himno, koja je također odlučila prihvatiti izazov Dr. Ming. Mučila sam se nekoliko godina sa svojom težinom. Zbog toga sam bila jako nesigurna i imala sam nisko samopouzdanje. Želim sebi dokazati da to stvarno mogu. Reci nam, koji je točno tvoj najveći problem? Pa, nisam zadovoljna sa svojom kilažom. Himena je prihvatila izazov s čajem. Promjena je vidljiva, izvanredno. Čaj Dr. Ming Tea mi je pomogao da ponovno dovedem svoj život u red. Izgledam dobro, osjećam se fantastično. Čaj Dr. Ming Tea već je milijunima ljudi diljem svijeta pomogao da postignu nevjerojatne rezultate. Tajna je u mješavini egzotičnih sastojaka Dr. Minga, koja bi vam mogla pomoći u sagorijevanju masnoća, povećanju energije, smirivanju anksioznosti i detoksikaciji vašeg tijela. Mogla bi vam pomoći da izgubite na težini. Ova legendarna formula je nevjerojatno moćna jer sadrži citrus aurantium, prirodni super ekstrakt azijske gorke naranče. U kombinaciji sa sastojcima iz čaja Dr. Ming Tea pospješuje metabolizam za brže sagorijevanje kalorija, suzbija apetit pa manje jedete, te mobilizira masne stanice da ih izbaci iz tijela. Tako možete izgubiti impresivnu količinu kilograma. Osjećat ćete se nevjerojatno. Vaše će tijelo izgledati vitko, u formi fenomenalno. Ako možete popiti šalicu čaja, onda možete i smršaviti uz čaj Dr. Ming Tea. Jeste li spremni prihvatiti izazov Dr. Ming Tea? Ne brojim kalorije, niti uzimam tablete, stimulanse ili diuretike. Dr. Ming Čaj jednostavno funkcionira s mojim načinom života. Izgubila sam nekoliko kilograma, osjećam se seksi, sigurno i samopouzdano. Kao da sam iznutra očišćena, čaj od prirodnih sastojaka. Od kad sam krenula, izgubila sam nekoliko kilograma. Jako sam zadovoljna vidljivim rezultatima. Želite li smršaviti, izgledati sjajno i osjećati se fantastično? Prihvatite izazov. Nazovite sada i naručite Dr. Ming Tea čaj po nevjerojatnoj cijeni. Ali čekajte, dodat ćemo i drugo pakiranje čaja. Dobro ste čuli, kakva ponuda. To je čak 60 filter vrećica, 30 dnevna zaliha čaja Dr. Ming Tea po nevjerojatnoj cijeni prikazanoj na ekranu. Ova ponuda je ograničena i nije dostupna u trgovinama. Zato ne čekajte, nazovite odmah ili naručite online svoj Dr. Ming čaj. Oduvijek sam imala problema s prekomjernom težinom. Prije nego što sam to osvijestila, imala sam 86 kg. Sramila sam se i sebe i svog tijela. Boljela su me koljena i noge, nisam se mogla ni popeti po stepenicama i morala sam nešto promijeniti. Probala sam nekoliko metoda i vrsta dijeta. Neko vrijeme to sve funkcionira, ali onda bih na kraju opet vratila svoju težinu, a čak i više. Otkako sam počela s prvim tjednom Dr. Ming čaja, izgubila sam nekoliko kilograma i za sada sam jako zadovoljna rezultatima. Morala sam pokloniti svu svoju odjeću i promijeniti cijelu garderobu. Vrijedilo je, jako sam sretna. Potrebni su izvanredni sastojci za postizanje izvanrednog gubitka težine, a to je upravo ono što ćete pronaći u svakoj šalici Dr. Ming čaja. Koristeći revolucionarni proces berbe i ekstrakcije, svaka vrećica čaja ispunjena je visokokvalitetnom mješavinom egzotičnih sastojaka Dr. Minga. Ovi sastojci mogu vam pomoći u sagorijevanju masti, povećanju energije, smirivanju tjeskobe i detoksikaciji tijela kako bi ono moglo raditi besprijekorno. Čaj Dr. Ming Tea vam učinkovitije pomaže u mršavljenju, zato što sadrži citrus aurantium. Ovaj prirodni super ekstrakt dobiva se iz azijske gorke naranče i stoljećima se koristi u tradicionalnoj kineskoj medicini. Ono što citrus aurantium, azijsku gorku naranču, čini tako vrijednim je njegovo izvanredno svojstvo da pospješuje sagorijevanje masnoća. U kombinaciji sa sastojcima iz čaja Dr. Minga, pospješuje metabolizam za brže sagorijevanje kalorija, suzbija apetit, pa manje jedete, te mobilizira masne stanice da ih izbaci iz tijela za bolje i brže rezultate. Otkrila sam da više nisam toliko gladna, smanjio mi se apetit. Jednostavno sam kroz cijeli dan prirodno manje jela. Težina skoro kao da se počela topiti. Unutar tjedan dana primijetila sam razliku. Moji suradnici su mi govorili: "O moj Bože, izgledaš tako drukčije." Kad ljudi počnu primjećivati da izgledate bolje, zapravo nema boljeg osjećaja. To me motiviralo da nastavim dalje.
Zaboravite na dijete putem kojih se izgladnjujete i prestanite iscrpljivati svoje tijelo ekstremnim vježbanjem. Ako možete popiti šalicu čaja, možete smršaviti s čajem Dr. Mint Tea. Prešla sam s konfekcijske veličine 40 na veličinu 36. Ja sam Ten. Uspio sam se riješiti masnoća oko trbuha. Ja sam Jackie i promjena je vidljiva. Stvarno sam htjela smršaviti i uspjela sam. Želite li smršaviti, izgledati sjajno i osjećati se fantastično? Prihvatite izazov i počnite piti čaj Dr. Mint Tea. To je novi prirodan način mršavljenja. Čaj Dr. Mint Tea sadrži citrus aurantium, nevjerojatan prirodni ekstrakt koji bi vam zajedno s ostalim moćnim sastojcima Dr. Mint čaja mogao pomoći da smršavite i dođete u formu. Ovdje smo s Himenom, koja je također odlučila prihvatiti izazov Dr. Mint Tea čaja. Mučila sam se nekoliko godina sa svojom težinom. Zbog toga sam bila jako nesigurna i imala sam nisko samopouzdanje. Želim sebi dokazati da to stvarno mogu. Reci nam, koji je točno tvoj najveći problem? Pa, nisam zadovoljna sa svojom kilažom. Himena je prihvatila izazov s čajem i pogledajte, promjena je vidljiva. Čaj Dr. Mint Tea mi je pomogao da ponovno dovedem svoj život u red. Izgledam dobro, osjećam se fantastično. Čaj Dr. Mint Tea već je milijunima ljudi diljem svijeta pomogao da postignu nevjerojatne rezultate. Tajna je u mješavini egzotičnih sastojaka Dr. Mint koja bi vam mogla pomoći u sagorijevanju masnoća, povećanju energije, smirivanju anksioznosti i detoksikaciji vašeg tijela. Mogla bi vam pomoći da izgubite na težini. Ova legendarna formula je nevjerojatno moćna jer sadrži citrus aurantium, prirodni super ekstrakt azijske gorke naranče. U kombinaciji sa sastojcima iz čaja Dr. Mint Tea pospješuje metabolizam za brže sagorijevanje kalorija, suzbija apetit pa manje jedete, te mobilizira masne stanice da ih izbaci iz tijela. Tako možete izgubiti impresivnu količinu kilograma. Osjećat ćete se nevjerojatno. Vaše će tijelo izgledati vitko, u formi i fenomenalno. Ako možete popiti šalicu čaja, onda možete i smršaviti uz čaj Dr. Mint Tea. Jeste li spremni prihvatiti izazov Dr. Mint Tea? Nazovite sada i naručite Dr. Mint Tea čaj po nevjerojatnoj cijeni. Ali čekajte, dodat ćemo i drugo pakiranje čaja. Dobro ste čuli, kakva ponuda? To je čak 60 filter vrećica, 30-dnevna zaliha čaja Dr. Mint Tea po nevjerojatnoj cijeni prikazanoj na ekranu. Ova ponuda je ograničena i nije dostupna u trgovinama. Zato ne čekajte, nazovite odmah ili naručite online svoj Dr. Mint čaj. Rezultate možete vidjeti za kratko vrijeme. Izgubila sam višak kilograma. Život mi se promijenio. Sada dobro spavam. Osjećam se odlično, izgledam dobro i osjećam se dobro. Zaboravite na dijete putem kojih se izgladnjujete i prestanite iscrpljivati svoje tijelo ekstremnim vježbama. Ako možete popiti šalicu čaja, možete smršaviti uz Dr. Minga. Njegova snažna mješavina sastojaka dizajnirana je posebno za suzbijanje vašeg apetita, tako da i dalje možete jesti svu svoju omiljenu hranu. Samo što nećete htjeti jesti toliko puno, to pomaže u poboljšanju probave i izbacivanju toksina iz vašeg tijela. Zatim, budući da vam čaj povećava energiju, brže ćete sagorijevati masnoće i kalorije za brže rezultate. Vidjet ćete kako vam tijelo postaje vitkije i sve više seksi, te kako vam trbuh postaje ravan i zategnut. Zamislite da možete ponovno stati u svoju omiljenu odjeću. Zamislite da sjedite kraj bazena i vidite kako vas drugi zamjećuju. Uz Dr. Minga jednostavno je smršavjeti. Trebate popiti jednu šalicu čaja Dr. Mint Tea ujutro i jednu poslijepodne. To je program mršavljenja kojeg se svako može pridržavati. Volim ga napraviti prije nego što izađem iz kuće. Tako ga cijeli dan imam sa sobom. Nekad budem u autu, nekad uzmem vlak, ali uvijek ga imam pri ruci. To je moja mala termosica napunjena snagom volje. Obožavam ovaj čaj. Što će se dogoditi kada konačno izgubite više kilograma? Vrlo jednostavno. Počet ćete se osjećati sjajno, lakše ćete se kretati, postat ćete fleksibilniji, a svakodnevne obveze, koje su nekada bile naporne, postaju mnogo jednostavnije. Kada sagorite masnoće uz čaj Dr. Mint Tea, vaše tijelo postaje zdravije, a to je sjajno za vašu snagu i vaš um. Egzotična mješavina moćnih sastojaka Dr. Ming pomaže čak u jačanju vašeg imunološkog sustava na način da vaše sretno, zdravo tijelo više nastoji ostati u formi i biti aktivno. To je sjajno za jačanje cirkulacije, poboljšanje disanja, za tezanje i toniranje mišića cijelog tijela. Čaj Dr. Mint Tea će vam brzo podići energiju i sagorjeti masnoće. Ne samo da vas oblikuje i pomaže vam smršaviti, nego će vam pomoći da postanete zdraviji i osjećate se zdravije.
i razmislite o tome koliko je ovaj čaj pristupačniji u odnosu na skupe planove prehrane i skupu opremu za fitness ili članstvo u teretani. Čaj Dr. Ming Tea je brz, jednostavan i pristupačan na način da izgledate sjajno, ostanete zdravi i osjećate se nevjerojatno. Želite li smršaviti, izgledati sjajno i osjećati se fantastično? Prihvatite izazov i počnite piti čaj Dr. Ming Tea. To je novi prirodan način mršavljenja. Čaj Dr. Ming Tea sadrži citrus aurantium, nevjerojatan prirodni ekstrakt koji vam u kombinaciji sa sastojcima iz čaja Dr. Ming pomaže izgubiti težinu i vratiti zavidnu figuru. Ovdje smo s Himenom, koja je također odlučila prihvatiti izazov Dr. Ming Tea čaja. Mučila sam se nekoliko godina sa svojom težinom. Zbog toga sam bila jako nesigurna i imala sam nisko samopouzdanje. Želim sebi dokazati da to stvarno mogu. Reci nam, koji je točno tvoj najveći problem? Nisam zadovoljna sa svojom kilažom. Himena je prihvatila izazov s čajem i pogledajte, promjena je vidljiva, izvanredno. Čaj Dr. Ming Tea mi je pomogao da ponovno dovedem svoj život u red. Izgledam dobro, osjećam se fantastično. Čaj Dr. Ming Tea već je milijunima ljudi diljem svijeta pomogao da postignu nevjerojatne rezultate. Tajna je u mješavini egzotičnih sastojaka Dr. Minga, koja bi vam mogla pomoći u sagorijevanju masnoća, povećavanju energije, smirivanju anksioznosti i detoksikaciji vašeg tijela. Mogla bi vam pomoći da izgubite na težini. Ova legendarna formula je nevjerojatno moćna, jer sadrži citrus aurantium, prirodni super ekstrakt azijske gorke naranče. U kombinaciji sa sastojcima iz čaja Dr. Ming Tea pospješuje metabolizam za brže sagorijevanje kalorija, suzbija apetit pa manje jedete, te mobilizira masne stanice da ih izbaci iz tijela. Tako možete izgubiti impresivnu količinu kilograma. Osjećat ćete se nevjerojatno. Vaše će tijelo izgledati vitko, u formi i fenomenalno. Ako možete popiti šalicu čaja, onda možete i smršaviti uz čaj Dr. Ming Tea. Jeste li spremni prihvatiti izazov Dr. Ming Tea? Nazovite sada i naručite Dr. Ming Tea čaj po nevjerojatnoj cijeni. Ali čekajte, dodat ćemo i drugo pakiranje čaja. Dobro ste čuli, kakva ponuda? To je čak 60 filter vrećica, 30 dnevna zaliha čaja Dr. Ming Tea po nevjerojatnoj cijeni prikazanoj na ekranu. Ova ponuda je ograničena i nije dostupna u trgovinama. Zato ne čekajte, nazovite odmah ili naručite online svoj Dr. Ming čaj. Oduvijek sam imala problema s prekomjernom težinom. Prije nego što sam to osvijestila, imala sam 86 kg. Sramila sam se i sebe i svog tijela. Boljela su me koljena i noge, nisam se mogla ni popeti po stepenicama i morala sam nešto promijeniti. Probala sam nekoliko metoda i vrsta dijeta. Neko vrijeme to sve funkcionira, ali onda bih na kraju opet vratila svoju težinu, a čak i više. Otkako sam počela s prvim tjednom Dr. Ming čaja, izgubila sam nekoliko kilograma i za sada sam jako zadovoljna rezultatima. Morala sam pokloniti svu svoju odjeću i promijeniti cijelu garderobu. Vrijedilo je, jako sam sretna. Potrebni su izvanredni sastojci za postizanje izvanrednog gubitka težine, a to je upravo ono što ćete pronaći u svakoj šalici Dr. Ming čaja. Koristeći revolucionarni proces berbe i ekstrakcije, svaka vrećica čaja ispunjena je visokokvalitetnom mješavinom egzotičnih sastojaka Dr. Minga. Ovi sastojci mogu vam pomoći u sagorijevanju masti, povećanju energije, smirivanju tjeskobe i detoksikaciji tijela kako bi ono moglo raditi besprijekorno. Čaj Dr. Ming Tea vam učinkovitije pomaže u mršavljenju, zato što sadrži citrus aurantium. Ovaj prirodni super ekstrakt dobiva se iz azijske gorke naranče i stoljećima se koristi u tradicionalnoj kineskoj medicini. Ono što citrus aurantium, azijsku gorku naranču, čini tako vrijednim je njegovo izvanredno svojstvo da pospješuje sagorijevanje masnoća. U kombinaciji sa sastojcima iz čaja Dr. Minga pospješuje metabolizam za brže sagorijevanje kalorija, suzbija apetit pa manje jedete, te mobilizira masne stanice da ih izbaci iz tijela za bolje i brže rezultate. Otkrila sam da više nisam toliko gladna, smanjio mi se apetit. Jednostavno sam kroz cijeli dan prirodno manje jela. Težina skoro kao da se počela topiti. Unutar tjedan dana primijetila sam razliku. Moji suradnici su mi govorili: "O moj Bože, izgledaš tako drukčije." Kad ljudi počnu primjećivati da izgledate bolje, zapravo nema boljeg osjećaja. To me motiviralo da nastavim dalje. Zaboravite na dijete putem kojih se izgladnjujete i prestanite iscrpljivati svoje tijelo ekstremnim vježbanjem. Ako možete popiti šalicu čaja, možete smršaviti uz Dr. Minga. Prešla sam s konfekcijske veličine 40 na veličinu 36. Ja sam Tent. Uspio sam se riješiti masnoća oko trbuha. Ja sam Jackie i promjena je vidljiva. Stvarno sam htjela smršaviti i uspjela sam.
Ako možete popiti šalicu čaja, onda možete i smršaviti uz čaj Dr. Minga. Prihvatite izazov. Nazovite sada i naručite Dr. Ming Tea čaj po nevjerojatnoj cijeni. Ali čekajte, dodat ćemo i drugo pakiranje čaja. Dobro ste čuli, kakva ponuda. To je čak 60 filter vrećica, 30-dnevna zaliha čaja Dr. Ming Tea po nevjerojatnoj cijeni prikazanoj na ekranu. Ova ponuda je ograničena i nije dostupna u trgovinama. Zato ne čekajte. Nazovite odmah ili naručite online svoj Dr. Ming Chai.